Sportpolnil.com на твом омиленом радио. Prvi Karlovački. Poštovani slušatelji, u Sportu ponedjeljkom danas imam dva gosta. Dakle, malo za promjenu. Dakle, to su članovi kickboxing kluba Tigar iz Karlovca. To je trener Zoran Cicvara, prvi čovjek Karlovačkog kluba. Zorane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan svim slušateljima. I tu je Leon Mušnjak, ja ću reći aktualni viceprvak svijeta, tako Leona, i pobjednik Kerusov kupa u Karlovcu. Nisam dobro rekao? Da. Dobro, nisam ništa izostavio. Dobro, Zorane, dobro izgledaš, da si se naspavao onako svega. Nisam još. Nisam još. Zorane, kad bi trebao dati sad ocjenu ovog Evropskog kupa, koji je bio do sada najveći, jel? Po nekim podacima, to je bio momentalno treći kickboxing turnir u svijetu ove godine. Tako? Da, da. Jesi li zadovoljan? Pa, jako sam zadovoljan. Jako sam zadovoljan, znači po meni ove godine možda se mogu održati još dva turnira te veličine, znači ima puno turnira one razine do 1000, 1500, ali ovakve razine do blizu 3000 natjecatelja još mogu samo okupiti Budimpešta i Innsbruck, znači ta dva velika svjetska kupa. I samim tim sam na neki način sve rekao, znači ovo je bilo stvarno ogromno jedno veliko natjecanje u, može se slobodno reći, malom gradu Karlovcu, odnosu na London, odnosu na, znači, ove druge milijonske gradove kao što su Atena i tako dalje, Budimpešta. Dakle, možemo biti svi zajedno ponosni, i ja i cijela ta ekipa koja je sa mnom radila na tom turniru, i svi Karlovčani mogu biti naravno ponosni što je jedan tako veliki turnir tradicionalno u našem gradu. Da, bilo je zaista lijepo, bilo je puno ljudi. Moram reći da je to i turistički puno značilo. Smještaji su bili svi popunjeni, a ljudi su i razgledavali Karlovac, kupovali, trošili, ili tako? A da, ja nisam pratio što radi, ali sigurno je, nisam imao vremena za to, ali sigurno je da su jako puno trošili. Javili su mi se neki ugostitelji i tako dalje, ono, sa zahvalom da ono stvarno to je jako puno bilo, ta tri dana potrošnje. I znate, inače kad sportaši negdje odu, onda nakon napornog dana se vole opustiti i tako dalje, izaći van, pogotovo stariji ovi. Jel? A ovdje je bilo jako puno starijih sportaša koji su zapravo došli ovdje, da tako kažem, pod navodnicima uhvatiti bodove za svjetsku rang listu i za ždrijeb na svjetskom i europskom prvenstvu. Zoran, ali si uspio pratiti što radi Leon, jel? To si da. Da, ne, on je si zadovoljan s njegovim učinkom? Jesam, on je trenutno jedan od najboljih boraca u našem klubu, znači uz Laru Mihalić, Roku Puljak i još neke vrhunske borce. Leon je, znači, pokazao ove godine da je ostao u trendu, da je ostao među najboljima na svijetu, jer ovdje se okupila krema, ovdje su bili stvarno svi najbolji. I evo, jednostavno to njegovo prvo mjesto uz dvije pobjede u ringu, to je velika stvar. Leon, jesi ispunio svoje očekivanje? Jesam. Jesi zadovoljan, jesi? Da. Reci mi, je li bilo teško? Koji ti je borac bio teži? Šta je bilo? Mađar u finalu mi je bio teži. Jel si ipak uspio nekako se prilagoditi, jel? Jesam. Jel trener dao dobre savjete? Da. Reci mi, evo, to ti je, ja bih rekao, uz ono što si viceprvak svijeta, drugi veliki naslov, jel? Pa, koji ti je draži? Pa, oba dva su draga. Dobro, ovo je u tvom gradu, jel? Pa onda je to... A da, ipak je, doma, draže. Jesi imao navijače kakve? Čega? Navijače jesi imao. Jesam, da. Zoki, to je bilo organizirano, malo članovi kluba. A ja nisam se s tim bavio, vjerujte mi, ja se s tim nisam imao vremena baviti, ali jesu mame i žene iz kluba, to je sve jedna velika obitelj u našem klubu, tako da. A kad se tiče borbi njegovih, znači, protivnici su stvarno bili izuzetno teški. Znači, taj u finalu Mađar, on inače aktualni svjetski prvak u K1 u juniorima. Tako da sam taj podvig, ta pobjeda na takvim svjetskim prvakom je ogromna i dobar znak i dobar pokazatelj da ove godine od Leona možemo očekivati jako puno. Zane, vidio sam te, bio sam tamo, bio si, neću reći, pod kavama si bio.
Kada smo spušavali situaciju. Vidio sam na tebi da si umoran. No, moram reći da su evo, pratili te ljudi iz Svjetske federacije. Je, istina. Znači, prijašnjih godina sam imao problem da nisam imao dovoljno potpore iz Svjetske federacije. Međutim, ovih zadnje dvije godine stvarno pokazali su da im jako puno znači taj naš turnir u Karlovcu i samim tim što su ga uvrstili u bodovanje za svjetsku rang listu, znači i za ždreb na svjetskom i europskom prvenstvu, to je sami znak da oni jako cijene taj turnir. Ono što sam htio reći, po čemu se razlikuje naš turnir od svih turnira drugih, znači gospodin Romeo Deša, on je tehnički direktor Svjetske federacije, izvadio je statistiku i ove godine, znači, 17% je bilo hrvatskih natjecatelja. Sve ostalo su bili stranci. Sad to prenesite na grad Karlovac i na tu masu stranaca u našem gradu. Dakle, stranci su, jasno, oni su poznati kao potrošači, pogotovo ovi iz zapadnih zemalja. Tako da ja vjerujem da su zaista svi imali koristi od toga i evo, to me veseli. Zoran, došli su svi uzvanici, evo, županica, gradonačelnik, došao je i predstavnik ministarstva turizma i sporta, to je državni tajnik Tomislav Družak, dakle imao si potporu. Da, apsolutno, znači država stoji iza našeg turnira, Vlada Republike Hrvatske apsolutno kroz taj natječaj i tako dalje nas podržava i bez njih mi ne bi uspjeli u stvari zatvoriti konstrukciju financijsku, zato što rekao sam već prije da taj turnir sad već malo bolje znamo, već znači je sigurno oko 100.000 eura su troškovi. Možete zamisliti koja je to masa novca koju mi trebamo pribaviti da bi mogli zatvoriti financijsku konstrukciju. I zatvaraš polako? Uspjet ćemo zatvoriti zato što smo imali jako veliki broj natjecatelja. Znači, ti natjecatelji plaćaju startninu iz koje mi onda, znači kada se položi na račun, plaćamo sve te račune koje nam dolaze. To je recimo, kada poplaćamo sve, otprilike smo u nekakvoj blagoj pozitivi, međutim onda preko tih natječaja dobijemo zapravo neka sredstva koja onda kasnije koristimo za pripremu druge godine turnira i za naše natjecatelje da mogu ići besplatno po tim našim velikim turnirima. Leone, što za tebe znači uopće taj turnir, tako veliki turnir u tvom gradu u Karlovcu? Pa, znači jedno dobro iskustvo i... Recimo, evo, ti si nastupio si u disciplini low kick, jel? To je u kategoriji juniora do 81 kg. Recimo, to je ringovna disciplina. Jel se baš opredijelio za nju ili i malo šaraš i u drugim disciplinama? Pa šaram ja u svim disciplinama. Zoki, lovo, dobro. Da, ono, uglavnom, gledajte, znači, postoji jedna disciplina koja je srodna low kick u ringu, a to je kick light. On je potpuno identična i to identičan low kicku, samo što se radi na tatamiju i radi se sa ograničenom dozom jačine udarca. Znači, zato se zove kick light. Ima light naziv u sebi. No, u principu je način borbe i sve isto. Samo što je ono je ring, ovo je tatami, ovdje je puna snaga, ovdje je limitirana snaga. Tako da. Leone, koliko treniraš uopće? Koliko treninga? Svaki dan? Koliko dugo si već u kickboksingu? U kickboksingu sam 9 godina. I treniram da svaki dan, neki put, čak i dva puta dnevno. Ideš u školu, koji razred? Treći. Koje škole? Tehničke. Tehničke. Učenik dobar? Da. Dobro. Nek tako i ostane. Dobro, Zoki, ti paziš na to, jesu tvoji natjecatelji dobri učenici? Pa naravno, lepo, to mi smo stalno u dogovoru, znači sa roditeljima razgovaramo i sa njima sajma kad su veći, normalno da više toliko ne kontaktiram roditelje, nego više sa njima razgovaram. I da im do znanja da je to vrlo važno, da škola mora biti na prvom mjestu, a onda sve ako i ono što se stigne pored toga, znači onda da se maksimum da u taj drugi dio sporta. Leone, atmosfera je bila odlična, barem što sam ja vidio malo. Vi ste ringaši bili u dvorani ekonomsko-turističke škole, je li tako? Ali u ovoj velikoj dvorani je bila, jesi navratio malo i u velikoj dvorani? Da, većinu vremena sam bio tamo. Da, bilo je zaista sjajno, evo to, ja bih rekao da takve atmosfere nema na drugim natjecanjima kod nas u Karlovcu. Pa, moglo bi se reći da ima, ali ovdje je ipak doma, bolje. Bolje, ja. Zoki, ali mi smo rekli
da je to u stvari najveće natjecanje tijekom godine u Karlovcu. Nema veće. Pa ja bih se usudio reći, ne znam da li ću pogriješiti, da je to možda i najveće borilačko natjecanje u cijeloj Hrvatskoj u 2023. godini. Znači, ne znam da li će se negdje održati borilačko natjecanje gdje će biti 3000 učesnika. Nemam takvu informaciju. Da. Dobro, zato ja mislim da je to u ovoj regiji je to najveće natjecanje borilačko. To je zaista veliki posao, čovjek gledaj. Jesu bili svi zadovoljni? Jesu uspjeli svi nešto pojesti, popiti, pogledati? Jer to je velika masa ljudi. Da. Vi ste organizirali tamo kod sportske dvorane neke štandove da su mogli ljudi pojesti i tako dalje. Ali čini mi se da su i ugostitelji po gradu dobro prošli. Cijeli grad vam je bio, znači, neću reći opsjednut, ali cijeli grad je bio cijeli grad je bio okupiran tih dana. Kažem da evo, ljudi su mi se poslije javili, ali općenito javili su mi se i ti ljudi koji su došli ovdje kod nas na natjecanje, bili su svi zadovoljni. Ono, stvarno nisam dobio nikakvu veću kritiku, ono, nekakve sitnice, ok, to se događa svugdje, da negdje ima nekakve greške, da sudac ne pravi neku grešku, da ne znam, ok, ali ovako pravih primjedbi nekakvih jačih, većih nisam imao i jako sam zadovoljan zbog toga, znači, nema nikakvih tragova, ono, repova, nego evo, svi su sretni, zadovoljni, su vratili kući, milion čestitka smo dobili. U Brazilu se vrtilo opet na onoj njihovoj glavnoj televiziji koju gleda, ne znam, 70 miliona stanovnika. Tako da ono, stvarno možemo biti sretni i zadovoljni svi zajedno. Nije bilo ozljeda, to je ono najvažnije. Znači, niko nije bilo težih ozljeda, hitna niti jedan put nije vozila na Švarću. U tako velikom jednom natjecanju, znači gdje su dva ringa, gdje je 8 borilišta koja rade non stop cijeli dan, da nije bilo teških povreda, to je možda najveći uspjeh ovog, mislim, jedan od najvećih uspjeha ovog natjecanja. I zbog toga sam izuzetno sretan. To je jako bitno. I važno, evo, bilo je, ja bih rekao, borbeno. Gledao sam te neke borbe, pogotovo i mlađi. Kad su, to je iskrilo na sve strane, ali na kraju je dobro da nije bilo tih osljeda. Da, borbe su bile stvarno, mislim, jedna visoka razina, zato što su došli svi najbolji timovi ovdje. Upravo zbog tog bodovanja, zbog svega, znači prijašnjih godina je dolazilo i dobrih i loših, ali sad se uglavnom su se fokusirali svi najbolji timovi da dođu ovdje i oni su se brzo i prijavili na vrijeme. I kad smo došli do te granice koju više iza nje nismo mogli ići, morali smo zatvoriti, znači, prijave 3-4 dana prije, ne znam sad točno koliko, 3 ili 4 dana prije smo zatvorili prijave i jednostavno više nismo mogli primat. Bilo je poziva jako puno. I natjecanje bi sigurno išli do 3500 sigurno natjecatelja, ali jednostavno to nismo smjeli dozvoliti jer onda bi se raspalo sve. Sve bi se raspalo, ne bi bilo ništa po programu. Da, sve bi puklo, preteknulo bi se, jednostavno smo stali. Morali smo biti malo nemilosrdni kod te zabrane prijave više, iako su mnogi molili i naši klubovi, ali jednostavno vrijeme je bilo, znači vidjelo se gdje je granica i zna se da se treba prijaviti na vrijeme. Tako da, evo. Poštovani slušatelji, danas je tema kickboxing, dakle, Europski kup koji je bio u Karlovcu. Zorane, ostali osim Leona, jesi zadovoljan? Jesam. Bilo je medalja, znači, srebrnih brončanih iz našeg kluba. Ja sam na početku turnira, kad sam vidio koji su to klubovi došli, koje su to ekipe, znači, najbolje na svijetu, rekao sam da ću biti zadovoljan ako bude jedna medalja. Ono, ne da sam ja, da ne vjerujem u svoje, nego upravo zbog te silne konkurencije jake, nisam baš vjerovao da će biti puno medalja, međutim uspjeli smo osvojiti ukupno 7 medalja, znači to sa dosta pobjeda. Ne medalja ono da dođeš pa dobiš medalju, nego evo konkretno on je u ringu imao 2 pobjede, znači mali Ivano Anzić imao 4 pobjede za srebrnu medalju, znači onda možete razumjeti kako je to stvarno bilo jako natjecanje. Čak i u nekim kategorijama, znači najbrojnija kategorija je imala 46 natjecatelja, onda možete misliti. Bio si najavio da će nastupiti 18 članova kluba, koliko je nastupilo? Pa je, nastupilo je 18 članova. Baš 18? 18, da. I evo, bodrili su se, ja sam malo gledao tamo i navijali su jedni za druge, što je dobro. Nije, bilo je teško. Leona, su navijali za tebe, su došli tamo. Da, takovi. Da. Reci mi, jesi dobio batina? Pa, jesam. Evo, dosta. To je dobro. Da. Ali si vratio, jel? Da, to je takav sport, jel? Da, i takva disciplina. Jesi očvrstnuo već malo od toga?
Reci mi, na treningu, jel trener s tobom radi, jel ti on malo zade udarce da malo očvrsneš? Pa neki puta, da. Pa, princip ja drugi radim, stavim ga unutra pa sedam se izmijeni na njemu. Morica, znači, pa onda onaj zadnji je svjež do kraja, a on je totalno pao i onda, ali gledaj, to se tako... Mislim, koji na kraju, ovi sedam su na podu, će ti na podu? Nego normalno ovih sedam. Aha, ne bi baš rekao da je baš tako. Zorane, da. Evo, cijeli svijet je bio u Karlovcu, ja volim tako reći, ili bio, jel? A treba to i Bratislava, treba ići još na neke turnire. Evo, mi krećemo već ovaj tjedan, idemo u Bratislavu, onaj drugi tjedan je prvenstvo države u Đakovu, iza toga je svjetski kup u Innsbrucku i onda dalje. Znači, to je, svaki vikend imamo natjecanje. Ima kakav cilj u ovoj godini? Pa cilj je, imamo ciljeve, znači, bitno je prvo da nam se što više naših tih odličnih boraca plasira u reprezentaciju za nastup na svjetskom prvenstvu za seniore, gdje bi trebali nastupiti neki naši senior, vidjet ćemo ko će uspjeti. I isto tako na europsko prvenstvo za juniore i kadete, gdje evo, bi trebao i Leon nastupiti, jedan drugi dio ekipe još. Još jedan cilj nam je, znači, na europskim igrama koje su u šestom mjesecu, a na koje ide, znači, Lara Mihalić, kao jedna od dvije iz cijele Hrvatske u kickboksingu. Znači, njih dvije su se samo cure uspjeli plasirati na te europske igre. Tu nam je cilj uzeti medalju, ako bude moguće, jer to će biti stvarno jedno veliko ostvarenje. I jer je kickboksing po prvi puta, znači, na tim olimpijskim igrama europske organizacije olimpijske. Tako da je to bilo jako dobro i jako, to je bio zapravo jedan izvrstan rezultat. Ali naravno, svjetsko i europsko prvenstvo su ono, ključ. Leona, koji je tvoj cilj? Moj cilj, da upadnem u reprezentaciju i da osvojim prvo mjesto na svjetskom prvenstvu. Europsko, ove godine. Europsko. Je se može kako preko veze, jer je ovaj trener izbor. Ništa. Ne. Znači, rezultati moraju ne, biti. Ne. Mi imamo točna pravila po kojima se može ući u reprezentaciju i tu nema milosti. Dobro, evo, Leon je još mlad. Razgovarali smo o tim olimpijskim igrama, razgovarali smo, ne znam, moguće Los Angeles, jel, još će se sve vidjeti. On je sad u disciplini koji je, jel moguće da on dođe kako konkurenciju? Da. Ipak je moguće, jel? Moguće, ja sam, kada smo razgovarali prije o olimpijskim igrama, ja sam rekao da ja vidim neke članove svog kluba u mogućoj konkurenciji za nastup na olimpijskim igrama. Mislim da to treba biti jasan, to će biti pakao ući na olimpijske igre u kickboksingu, zato što će biti samo šest kategorija u K1, tri muške, tri ženske. Znači, sad svi najbolji će se boriti, znači, naravno, za ulazak u te tri kategorije. Dobro, Zorane, evo, Karlovac kao centar, tvoj klub, Tigar, IT, to već je nekakav ugled u svijetu, jer već ljudi skidaju kapu kad se spomene Karlovac, jel da? Pa da, mislim, gledajte, ima vrhunskih boraca po cijelom svijetu. Leon je samo jedan od njih. Ali ovo što smo mi učinili sa tim europskim kupom, što smo organizirali taj europski kup, da u Malom Karlovcu, znači, bude jedan od najveća tri natjecanja u svijetu, to je ono zapravo zbog čega nas poštuju svugdje u svijetu, zbog čega nam skidaju kapu i, znači, mi gdje god dođemo, dobro smo došli, naravno, kao i što su svi koji dođu u Karlovac kod mene dobro došli. Ja se zaista trudim tih dana svima pomoću u onom dijelu kojem mogu i to su prepoznali u svijetu i zato kažem, evo, 17% je samo bilo Hrvata. A ne da ih je bilo malo, bilo je Hrvata dosta, međutim, u ukupnom broju samo 17% je bilo, znači, naših natjecatelja, sve ostalo su bili stranci. I kad je tehnički direktor sada slao izvještaj prema bordu direktora, onda je upravo to naglasio, ovo je jedino natjecanje koje ima više stranaca nego domaćih natjecatelja, a to je istina. To je dobro. Dobre, kickboxing, škola, treningi, ili ima vremena za nekakav, za kavicu, za slobodno vrijeme nekako? Pa, većinom kavica prije škole. Jel se još baviš kojim sportom ovako, rekreativno? Ne. Ne, samo. Bojiš se ozlijediti nekako bi... Ne bi se htio ozlijediti, da. Jel inače, Zorane, braniš dečkima da, i curama, jel, da igraju nogometru? Ne branim, ne, ja ne branim, ali im objašnjavam.
da nije dobro, ako su se fokusirali na ovaj sport, da nije dobro šarati još po 3, 4, 5 igra, ono, izazivati ni nesreću, da to tako kažem. Znači, ako se fokusirao ovdje i želiš napraviti neki odličan rezultat, onda se moraš, znači, jednostavno posvetiti samo tome. Samo tome. A to jer što mogu, jel? Jer, naravno. to pogotovo. Jel, jer ti trčiš li one? Da. I koliko ovako? Pa najviše sam otrčio 20 km. O, to je jako dobro. To je jako dobro. Reći, to je dobro pitanje koje ste postavili. Znači, da li branim? Ja ne branim, ali uvijek ukazujem na to da je bilo niz slučajeva u našem klubu da su neki sportaši koji su trebali kandidirati za reprezentaciju, koji su trebali, znači, postići veliki uspjeh, su doživjeli nezgode na nekakvom prijateljskom nogometu, na nekakvom, ne znam, vožnji bicikala, nekakvih ludih onih BMW, oni kad su i tako, ono, mislim, bilo je hrpa tih slučajeva i šta, dogodi se nezgoda, ko je kriv, nije niko kriv, ali ti, dečko, 6 mjeseci si out. E, ali kad si ti 6 mjeseci izvan pogona, tebi ne treba 6 mjeseci da bi se ti vratio, nego tebi treba 6 mjeseci puta 3 da bi došao na ono mjesto gdje bi bio da si nastavio normalno trenirati bez ozljede. Zorane, šta ćemo na godinu? Evo, skoro 3000, hoćemo povećavati na godinu ili, ne, ili ćemo duže traje, što napraviti? Da, tehnički direktor mi je predložio da se to prebaci na 4 dana, na četvrtak, mislim, ali gledajte, to nije jednostavna situacija. Zato što tu ima jako puno sportova. Znači, on, te dane, ako ja zauzmem 2 dvorane, u svim drugim dvoranama moraju svi drugi trenirati, što je nemoguće posložiti. Teško je sada reći, uopće ne znamo, trebala bi sportska dvorana ići u obnovu. Znači, ono, prijavit će se na natječaj, ići će u obnovu. Kako će ta obnova izgledati? Da li će to biti u fazama? Da li će biti otvorena dvorana? Da li, mislim, uopće, da li će biti moguće uopće održati iduće godine u Karlovcu? To ili će morati negdje izmjestiti privremeno na godinu 2 dana, pa se onda vratiti kad se to sve obnovi? Teško je sad u ovom trenutku bilo šta reći. Ali u svakom slučaju, ako se izmjesti taj turnir negdje na godinu dana zbog te obnove, on će i dalje ostati Karlovac Open. Znači, on svoje ime neće mijenjati. I u onom trenutku kada budu uvjeti ponovo takvi da se može ponovo raditi ovdje, on će samo nastaviti na staroj lokaciji. Ali moramo prvo vidjeti da li će zapravo biti kakvi promjena oko dvorane. Leone, na godinu opet prvo mjesto. Naravno. nema tu šale, tako i treba. Zorane, moramo još nešto reći, sve smo rekli. Jel? Pa ništa, jedino evo da bude toliko sreće da ne bude ozljeda. Tako je. I da nas plan prati onako kako smo ga zacrtali. I ja se ne bojim da ćemo im postići vrhunske rezultate zato što znam kako radimo. Samo kažem da ne bude tih nezgoda, nekakvih nepredviđenih situacija i mi ćemo opet biti u vrhu tu. Dečki, puno sreće i dalje. Hvala na ovom prekrasnom turniru i želim vam da ova godina bude jako uspješna i da budu puni kombi i medalja. Hvala. Hvala. Poštovani slušatelji, moji gosti danas su bili članovi kickboxing kluba Tigar iz Karlovca, Zoran Cicvara i Leon Bušnjak.